Poštovane sugrađanke i sugrađani, drage gospođe i gospari, pred nama je Uskrs, najveći kršćanski blagdan. Vrijeme je to u kojem se pripremamo za novi početak iščekujući Kristovo uskrsnuće, koje nas uvijek i iznova poziva na odricanje, strpljenje i žrtvu u našem svakodnevnom životu. Osnaženi vjerom uskrsnog događaja, nastojimo biti zahvalni, solidarni i otvoreni za svakog čovjeka. Ispunjeni nadom i radosti u ozračju Uskrsa, pokušajmo spoznati snagu kršćanskih vrednota kao svojevrsni motiv da postanemo bolji ljudi. Uskrs nas uvodi u perspektivu dobroga i mogućega, stoga odstranimo svu malodušnost, površnost i pesimizam. Pronađimo snagu i nadahnuće u sjaju uskrsnuća koje nas je učinilo slobodnima i čime nam je darovano da zajedno izgrađujemo naše obitelji i društvo, zauzimajući neprestano stranu pravde, humanosti i tolerancije. Dragi sugrađani, ne dopustite da trenutke vedrine i bezbrižnosti razruše neuspjeh i naizgled neprebrodive situacije i nesigurne okolnosti. Nek nas i ovaj blagdan podsjeti kako je upravo vjera ta koja nas uči da se oslonimo na providnost i volju uskrslog Isusa. U svoje osobno ime i ime grada Dubrovnika, vama i vašim obiteljima želim sretan i blagoslovljen Uskrs ispunjen mirom i zajedništvom.